Ovaj mladi grudski virtuoz, osim na guslama, svira i na diplama, sviralama, čak i na lirici, a nije mu strana ni ganga, ni stara hercegovačka kola. Zbog svojih sposobnosti, kako vokalnih, tako i instrumentalnih, poznat je ne samo u Hercegovini, nego i u inozemstvu, gdje često putuje odgusliti nešto hrvatskim seljenicima iz ovog kraja. Imali smo ga prigodu gledati u Super Talentu Nove TV, gdje je dospio do polufinala. Želimo mu još puno uspjeha. S nama je Jure Miloš.
Vidiš. Ja, baš tako.